cijeli sam život sanjala ovaj dan. Prvi dan faksa. Izgledalo je kao san, kao bajka. Gdje su svi? Ona nije bila svjesna da je ovo bio korak previše. Rekli su joj da samo čudni ljudi idu na ovaj faks. Koliko je strahota krije ovo mjesto? Eseji, kolokviji, ispitni rokovi, brzo ćete stići, brzo ćete stići, brzo ćete stići, brzo ćete stići. I otići. Kako se probiti? Kako razumijeti? Dobar PR, treba znati prodati sve! Sve! Neka cijeli ovaj svijet bude... Zna li joj itko i šta objasniti? Hoće li odustati? Znaš što se događa ovdje? Ove jeseni u vaše živote stiže novi film. Usudi se studirati na FBZG-u.